Pozdrav, mali biolozi. Danas ćemo pričati o pticama močvaricama. Ovo će biti samo kratak pregled i ponajviše je namijenjen učenicima 6. razreda, kao podsjetnik i pomoć u ponavljanju. Močvarice koje žive u Hrvatskoj su primjerice žličarka, bijela roda ili siva čaplja. Zajedničko im je naravno stanište, močvara, no zajedničko im je da su strogo zaštićene zakonom, ne zato jer ih čovjek ubija ili istrebljuje, nego zato jer im je stanište jako ugroženo. Močvare naime prirodno isušuju. Osim što je ptica močvarica, bijela roda je ptica selica. Ona se hrani žabama, miševima, zmijama i ribama. Nema glasnice, stoga ne može pjevati, no glasa se pomoću svog kljuna, odnosno klepetanjem. Poslušajte. Selo Čigoč, koje se nalazi u Sisačko-moslavačkoj županiji u sklopu Parka prirode Lonjsko polje, proglašeno je Europskim selom roda. Tamo naime broj roda nadmašuje broj stanovnika. Na ovim slikama možete vidjeti dug put roda. One naime svaku jesen napuštaju našu državu kako bi odselili od toplije krajeve, pa tako odlete sve do Južne Afrike. U Hrvatskoj živi još jedna vrsta roda, to je crna roda. Ona je mnogo rjeđa od bijele rode i smatra se jako ugroženom vrstom. Poslušajte nekoliko zanimljivih činjenica o rodama. Jeste li, na primjer, znali da rodino gnijezdo teži do 1000 kg? Da rode ostanu cijeli život vjerni svom partneru? I da riječ roda na hebrejskom znači brižna majka. Od tuda vjerojatno je mit da rode donose malu djecu. Siva čaplja neće poput rode svoje gnijezda graditi na krovovima kuća ili na stupovima. Ona se gnijezdi među stabljikama trske ili na visokom drveću. Po zimi, kada se stajačice zalede, ona će odletiti do najbliže rijeke i tamo provesti zimu. Meni je sličan onom od rode, hrani se žabama, puževima, guštericama, miševima i kukcima. Vrlo rijetka ptica močvarica je žličarka koja je dobila naziv po svom neobičnom kljunu koji je proširen i nalik na žlicu. Također je ptica selica. Još jedna neobična ptica močvarica je bukavac. On je manji od rode sive čaplje ili žličarke i nalikuje na kokoš. Bojem se savršeno prilagođava okolišu koje se sastoji od trske. U opasnosti će zauzeti ukočen položaj, uspraviti vrat i izgledat će kao da gleda u nebo, stoga su ga ljudi i prozvali bukavac nebogled. Dragi mali biolozi, ovo je bio samo kratak pregled ptica močvarica i kao što sam rekla namijenjen je uglavnom šestašima. Ukoliko imate još pitanja, slobodno ih napišite u komentare, a do tada si možda pogledajte video o golubu selcu. On je svojevremeno bio najbrojnija ptica na ovoj planeti. Pogledajte kako i zašto je izumro. A za sada, do slušanja!